lijepa. Izuzetno mi je drago što je baš ova tema dobila nagradu, ne zato jer sam ja dobio 5000 kuna, već stoga što je riječ valjda o jednoj od najbitnijih tema u zadnjih 10 godina na prostoru Europe, dakle i šire, ali na prostoru Hrvatske. Da je tomu tako jučer je pokazalo ono masovno curenje dokumenata vezano uz taj sporazum o slobodnoj trgovini, gdje se pokazuje da je doista riječ o direktnom udaru na demokraciju svih europskih država, ali američkog naroda, udar na zdravstvo, udar na radnička prava i sve ono što je i hrvatska vlada u zadnje 2 godine tvrdi da nije istina. U ovim konkretnim tekstovima ja sam se upravo bavio hrvatskim primjerom kako se propaganda radi na razini politike. Dakle, u ovom trenutku korporacije hrvatske kreiraju hrvatske pregovaračke pozicije, a s druge strane korporativni lobisti pišu studije koje bi trebale potvrditi da je sporazum o slobodnoj trgovini izvrstan za Hrvatsku. Budući da je ovo prigoda gdje su novinari u fokusu, treba reći da nažalost u zadnje 2 godine komercijalne i javni mediji nisu odveć puno pratili ovu temu. Ako su je pratili, to je bila gola propaganda koja se širila iz Banskih dvora i iz Brisela. Ono malo što su pratili, dakle, to je bilo potpuno kontra interesima javnosti i građanstva. Nažalost, zasjenjene su ih druge teme, kako to obično biva, ponajviše ona u ustašama i partizanima. Dakle, ne kažem da nije trebalo biti, dapače, ja mislim da je danas pisanje o ustašama stvar prvorazredne novinarske i građanske dužnosti s obzirom na tendencije aktualne vlade i sve ono što se dešava u hrvatskom društvu. Kad smo kod ustaša i njihovih simpatizera, ministar Zlatko Hasanbegović, dakle, kao jedan od prvih poteza u svom mandatu, napravio je, kako da to kažem, bagerisanje neprofitnih medija na način da je ukinuo sve dotacije. Zadnja tura koja je odobrena traje do 10. mjeseca, sve nakon toga je velika neizvjesnost, ali ja nekako mislim da upravo neprofitni mediji da su nešto najbolje što se desilo u postkriznoj hrvatskoj medijskoj sceni, budući da su ljudi koji su dobili otkaze ili nisu jednostavno više htjeli sudjelovati u strukturnoj korupciji koja je duboko ukorijenjena u hrvatskom mainstream novinarstvu. Pritom mislim na umreženosti marketinga, uredništva, vlasnika medija i novinara, nažalost dobrog dijela, koji pristaju na to i sustavno potiču takav status quo gdje novinarstvo zapravo sve više prestaje biti čuvar demokracije, a postaje nekakva pretorijanska garda za čuvanje nekakvih patriotskih imaginarnih svetinja. To je posebno vidljivo od kad je nova vlada došla na vlast, ali unatoč ukidanju svih tih dotacija držim da će cijeli taj sektor preživjeti upravo zato jer su rukovođeni prvenstveno strašću, a ne financijskom dobiti. Riječ je dakle o ljudima koji za 4500 kuna rade predano svoj posao, lišeno bilo kakvog senzacionalizma, pišu dakle o radničkim pravima i za razliku od brojnih mainstream medija spominju riječ radnici, da nisu djelatnici nego radnici, i brojnim drugim temama se bave i smatram dakle da će nakon tog 10. mjeseca kad dođe do nestanka tih novaca koje je ugasila, zbog projekata koje je ugasila ova vlada, ako ništa doći do gerilskih metoda borbe, a da to jezikom koji će razumjeti aktualno ministarstvo kažem, možda će doći do povratka u šumu. Svi znamo šta se desilo zadnji put kad je do toga došlo. Heroji, mučenici i šehidi nisu najbolje prošli. Hvala lijepa.